some 24 million acres, an area the size of Belgium and Ireland combined. Znate li zašto je danas tako teško, a ponekad i nemoguće ugasiti požare? Pogledajte u video. Još jedan neobičan pokazatelj je povećanje broja požara. Sad mi dopustite da to objasnim što mislim. Plinovi poput vodika i metana udižu se iz dubina kroz pukotine i rasjede u kori. Kako se broj pukotina povećava, oslobađa se više plinova. Ovi se plinovi lako zapale, a svake godine požari uz rasjeda postaju sve rašireniji i češći. Ovaj fenomen su otkrili i proučavali znanstvenici kao što su Piotr Lušvin i profesor Aleksej Rejtju. Ove smo godine svjedočili jasnim primjerima takvih anomalnih požara duž pukotina u Kanadi, na Havajima i diljem svijeta. Ti požari su bili strašni. Mislim, količina tuge koje su donijeli ljudima i sami smo to vidjeli i sigurna sam da ljudi koji ovo gledaju su vidjeli isto što i mi. Možda i nisu, treba se vratiti, pogledati to. A onda sam pročitala kako je bilo teško ugasiti te požare. Zabrinjavajuće je da svake godine pokrivaju sve više teritorija, postaje puno gore. Da. Pogledajte koliko su dramatično povećala se površina šumskih požara u Kanadi 2023. godine u odnosu na prethodne godine. A to se događa ne samo u Kanadi. Pogledajte u Australiju 2019. Pogledajte Španjolsku i Europu 2022. Ovo je naša zastrašujuća nova stvarnost. Cjelovitu sliku o klimatskim promjenama možete dobiti tako da pogledate forum Globalna kriza i odgovornost.